Nemojte ga izgubiti, slijepci ovični, karta je zamalo naša. Ne, ne, lude li posade, natrag, veslaj, natrag, veslaj. Što je sad ovo? Guri koji se boje malo vode. Uspio sam. Ma kakva je ovo stvar? Lijek! Što se događa? Krade mač! Misli! Ubrzo ćeš produžiti, djevojčice! Ne! Pustite me! Voli me jako! Voli! Ako želiš gusara, to moj sam čovjek. Najgori gusar kakvo ga ne bi želio nikad sresti. Ja? Gusar? Što je to? Ne, ne, ne. Ne, ne. Budi se, dječače, probudi se! Puško! O, Puško! Gdje sam? U moje si kući na drvetu tom! Eto, gdje si? Mislio sam da sam izgubio kartu. O, Puško, grozno se osjećam. Vidio sam strašne stvari. Što mi se to dogodilo? Što? Sad se opusti, Tom, saberi se! Koliko te god moje riječ plašile, poslušaj moj savjet i sve će biti dobro. Govori. Spreman sam. Momče, ti si pao u jezero sudbine. U što? Jezero sudbine. Iz njega sam te izvukao. Sve što si doživio u njegovoj zelenoj vodi dogodit će se. Što, zar te vizije? A, bile su strašne, ali to su samo sni. To nisu sni, moj Tome. Sve će se dogoditi baš tako. Ne boreć se, sudbinu pobjedi. Priznaj strah, ali ne blijedi. Prokletstvo ovo je prošlosti. Imaš sutra. Danas moraš mijenjati. Ma kakve su to gluposti? Prave bedastoće, Puško. Sve je to bio samo san. Razumiješ, ništa se neće... Ja sam to vidio. Nemoguće. To je samo slučajnost. Da, slučajnost. Ne boreć se, sudbinu pobjedi.
završimo s tim, doktore. Džima nema satima. Ne požurujte napredak. Ovo je najbrži način da se stigne do dječaka. Moramo čekati pravi trenutak. Imamo ga. I još. Kontakt. Moram pažljivije izračunati količinu baruta. Što? Što je sa mnom? Zar sam tek pokusni kunić? Samo o barutu mislite? Mogao sam biti u komadićima! Moram ga ponovno probati izmijeniti. Moglo bi se slomiti, da. Jedino što je slomljeno, moje su stare kosti. Što je Neptuna mi s tomom? Doktore! Skviro! Vidim ga! Vidim Toma! Vraća se! Rekao sam da se bespotrebno brinete. Idem u susret. Idi, meni treba upanje. Bez brige, osposobit ću ga za tren. Spasite me. Tom, gdje si? Oh, Iva, drvena noga zamalo me zgrabio. Onda sam pao u jezero i vidio sam strašne stvari. O čemu ti to? Uspori, Tom. Pa prema Benu to je tako. Pao sam niza slapu, nešto zvano jezero sudbine. I u njemu sam doživio grozne stvari, za koje puška kaže da su vizije budućnosti i da će se dogoditi. I što si vidio? A, najprije sam vidio kako ispadam iz puškine kuće. Onda mi je ukraden mač. Pa što? Znala sam da ti predi budućnost. A tad sam vidio kako te muče. Što si vidio? I vidio sam sebe kao najstrašnije gusara na svijetu. I što ćemo sad? Ne možemo to dopustiti. Dopustiti? Pa ma se tu što dopustiti? Sve su to puškine gluposti i ja s njima nemam ništa. Nikako, Tom. Nešto moramo poduzeti. Čega se bojiš? Gluposti. Ja se uopće ne bojim. Ni jedne puškine gluposti. Krasno, dopusti da me uhvate. Dopusti da me muče. Sve je to bio samo san. Što to bilo? Drvena noga. Na usluzi, momče. I sretan što te vidim. Mislio sam da si gotov poslije onog pada niz slap. Ali kako vidim, još uvijek dišeš. Nosi ga natrag na brod. Ne, mač! Možda ti se činim gnjidom, ali nudim pogodbu. Kakvu pogodbu? Tvoj će se mač odmarati na mome krasnom brodu. Posjeti me tamo i napravit ćemo pravu pogodbu. Doviđenja! San! To sam već vidio. Nemoguće. Nemoguće! Još nekoliko sekunda i Tom i karta bit će naši. A, samo mi je blago u glavi. Dvostruko, trostruki peni. Glupi poltronu. Takvi peni ne postoje. Neće biti ni karte. Također. Ruke s tog mača ako znaš što je dobro za tebe. Što je dobro za mene? Dobar vjetar, dobra klopa i bačva ruma. Dobri su za mene. Daću ti ja i više. Daću ti što zaslužuješ. Iznenadi me, damo. Očekivao sam
tvog prijatelja Toma. Niš bolje od iznenađenja, drveni. Sad je pravo vrijeme za akciju. Ako si tu umjesto Toma, onda ćemo te tretirati ravnopravno. Ravnopravnost prije svega, zar ne posado? Nije! Baš tu ću te zakucati, a onda mogu na odmor. Što? Bojim se da je to istina, dječače. Iva je teško primila ono što ću joj rekao. Pa je uzela stvari u sve ruke, da ih sredi. Otišla je na gusarski brod sama. Pa zašto niste pošli za njom? Baš to me radimo, momče. Mislim da je sada pravo vrijeme za moj izum. Usput, tek sam sad našao ovo pismo. Mislili smo da si ti s njom. Mislim brzo, a uskoro ćeš porasti. Pusti me! Ne, pusti me! Molim me! Boli! Ali, Iva i gusari, prokleti smo. Sve će se dogoditi onako kako sam vidio. Kako si vidio? O čemu ti to? Ne boreć se, sudbinu pobjedi! Priznaj strah, ali ne blijedi. Tom, moram priznati da obožavam poeziju, ali sve svoje vrijeme. Spremite čamac. Nađimo se za 10 minuta na ovom. 10 minuta? Jesi li lud? Ne mogu se ni presući za 10 minuta. Moram naći pušku. Tam neke odgovore. 10 minuta? Nikad nećemo stići na obalu za 10 minuta. 10 minuta, ha? Mislim da znam što treba učiniti. O, ne, ne znaš. Ne tebe ponovo spakirati u taj pakao. O, pusti se, Skviro. Idemo zajedno. A, moja dama. Vrijeme je za protezanje. Pone! Dogodilo, baš kako si rekao. Ne boreć se, sudbinu pobjedi. Puška, kad si stvarno težak, znaš? Te reci mi, hoću li postati gusarka od drvena noga? Priznaj strah, ali ne bjedi. Pa te prestani, reci mi što da radim. Ne želim biti gusar. Prokletstvo ovo je iz prošlosti. Ima sutra. Danas moraš mijenjati. Ha, to je sve što znaš. Rime, rime. E, baš neću pasti na tvoje štoseve da znam što... Hoćeš! Prokletstvo prošlosti. Nikad neću shvatiti. Stvaraj sutrašnicu, mijenjajući današnjicu. Mogu mijenjati budućnost? Gledaj kuda ideš, čovječe! Prema sam da umrem! Dječak je rekao 10 minuta i bit će toliko. Rekla si
da ćeš s nama pomesti palubu, da preuzimaš svu odgovornost, zar ne? Nema djevojke do visoke. Koji je to vrag? Kapetane, vrag glavom! Ne idi nikamo! Nevjerojatno, doktore! Baš izum radi! Nemojmo o tome dok posao ne bude gotov. Ne želim ga ureći. Sudbini ne možemo pobjeći, doktore. Mislim se s njom moramo sresti. Što se ovdje zapravo gaća, Morgan? Vrag osobno! Kakav vrag? To je naš prijatelj Tom. Došao nam je ukrati dan. Ha! Dođi, Tome, ali dođi sam. Ne gasi ovu spravu. Osjećam da će mogići bez pozdrava. Nadam se. Čuvaj se, Tom. Čuvaj se, Tom. Oslobodi Ivu. Ne, neću. Ovako je zabavnije. Moja dobra volja. A sad odveži Ivu. Tome, dječače, trebam čovjeka poput tebe na ovom brodu. Pametan si i bolji od mojih 10. Evo ponude. Predaću Ivu tvojim prijateljima. A ti, Tom, pridruži se mojoj posadi ovdje. Kao gusar. Gusar? Ako je gusar ono što želiš, tvoj sam čovjek. Ako je gusar, reci čovječe, uvijek smo računali s tobom, ne bori se bezuspješno. Najstrašniji sam gusar svih vremena. Najgori gusar Tom, popiri se, pobjedi strah. Priznaj strah i ne blijedi. Imaš sutra, danas moraš mijenjati. Gusar, uradi danas, da ne moraš sutra. Neću biti gusar. Čuješ li me? Nikad neću biti gusar. Za njim, za istajcom. Iva! Iva! Tom! Ovdje sam! Postao sam prijatelj sudbine. Oh. Idemo, brzo. To je ipak sudbina. To je naš prijevoz. Idemo. Treba požuriti. Gubim gorivo. To je to! Vodi Ivu! Hvala morima. Kreći! Posobili ste tu stvar u pravo vrijeme, doktore? Sudbina je tako htjela.
Naučio sve o sudbini, doktore. Reći ću vam što o njoj. Vi i vaše lude ideje, jako ih slijedim.